ja osobno se zalažem, znači, za uvođenje besplatnog javnog prijevoza i iz tog razloga ja osobno nikad ne plaćam kartu javnom prijevozu i time zapravo pokušavam zajednicu cijelu potaknuti na razmišljanje o besplatnom javnom prijevozu. Ako se pitate koji je najveći grad na svijetu gdje je besplatan javni prijevoz, koji grad vam pada na pamet? Kaže gospođa Luksemburg. Znači, u državi Luksemburg je, u cijeloj državi, od 1.1. znači, to jest od 1.3.2020, sad za par dana, besplatan javni prijevoz, ali ima jedan grad na svijetu gdje je za sve žene besplatan javni prijevoz, jako je velik, to je grad New Delhi. Znači, 9 milijuna žena u gradu New Delhiju može se besplatno voziti javnim prijevozom. Pitanje je, da li su gradovi koji su to uveli, da li su oni profitirali od toga? Oni su u suštini rekli da u ukupnom zbroju oni ne vide problem u besplatnom javnom prijevozu, međutim, jedna je stvar koja se smanjila kod uvođenja besplatnog javnog prijevoza. Znate li koja? Točno, više nema potrebe, ali jedna misla je jako zanimljiva, to vam je nasilje. Nasilje. Znači, 80% nasilja koje se događa u javnom prijevozu, događa se, to su svađe oko naplate karata. Žrtve su kondukteri, onda su čak u Francuskoj ti vozači tih metroa, autobusa, šta već, prosvjedovali tražeći uvođenje besplatnog javnog prijevoza. I to je, recimo, ja se sjećam kad je u Zagrebu, na liniji između Velike Gorice i Zagreba, u Zetovom autobusu, mladić jedan nije platio kartu, došao do natezanja sa vozačem i na kraju je on izašao van, čovjek je neki izašao za njim, piknuo ga je nožem i zapravo ga je ubio. Znači, mlad čovjek je izgubio život radi karte u javnom prijevozu koju nije htio platiti.